Nepregledne krivine, uski mostovi i kanali tik uz asfalt su trenutno najveći problemi na novom putu od Lapčića do Donjih Pobora. Predsjednik mjesne zajednice Donji Pobori Božo Zec, otkako se nalazi na ovoj poziciji, trudi se da poboljša uslove za svakodnevan boravak mještana u ovom budvanskom selu, a kako navodi, ovo je samo jedna u nizu akcija sređivanja prilaznog puta. Od strane opštine završeno je asfaltiranje puta. On je širine od oko 3 m70 m. Sad smo mi uvidjeli da sa strane puta postoje još uvijek mjesta na koje bi mogli proširiti ga i dobiti širi put zbog funkcionisanja bezbjednijeg odvijanja saobraćaja. Na ovom dijelu puta, put je od Lapčića, mi danas proširujemo rigole od Lapčića do sela Donja Pobora. Izvršili smo košenje puta, jednog dijela puta, planiramo da nastavimo drugi dio puta, da i to kosimo kako bi se otvorio vidik puta. Zec ističe da je najveća opasnost za turiste koji tuda prolaze prvi put, a ima ih puno, posebno u ljetnjim mjesecima kad obilaze obližnji manastir i etno selo. Zbog toga što pred nama je turistička sezona, tu je manastir Stanjević i tu je etno selo, tu je hotel, očekujemo povećan broj turista, tako da ti ljudi koji dođu sa strane, oni sigurno neće voziti oprezno kao što će voziti mještani odavde koji znaju kakav je put. Zato smo se mi organizovali i uz pomoć naših prijatelja koji su nam ustupili mehanizaciju, riješili smo da zapunimo te rigole sa strana, da bi dobili širi put i pojedine krivine koje su ostale nepregledne i njih da raširimo kako bi dobili svi na putu i na bezbjednosti. U komunikaciji sa lokalnim sekretarijatom za komunalno stambene poslove dogovorena je i zamjena stubova za rasvjetu koja će se spojiti sa rasvjetom u susjednim Duletićima. Predali smo zahtjev za zamjenu stubova ulične rasvjete koji su drveni. Tu ima 6 stubova i ta ulična rasvjeta da se produži još sa nekih 8 stubova da bi se spojila sa Duletićima. Tako da bi se dobilo jedno šetalište u dužini otprilike oko 2 km. Isto tako smo razgovarali sa njima i imali veliko razumijevanje za stubove koji su već postavljeni, a na kojim nemaju postavljene lampe, kojih ukupno hvali 16. Imamo razumijevanje i saglasnost njihovu da se te lampe nabave i da se postave, tako da bi se dobilo jedno lijepo šetalište. Radovi će biti gotovi u naredna 2 dana, a u najavi imaju i sređivanje centra sela, gdje će uz izvor postaviti i klupe i drugi neophodan mobilijar, kako bi ovo mjesto dobilo izgled pravog predstavnika seoskog turizma, zaključuje Zec.